Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji riješit ćemo nekoliko tekstualnih zadataka sa cijelim brojevima. I to zadataka u kojima neki broj treba uvećati za neki broj ili umanjiti za neki broj ili uvećati nekoliko puta ili pak umanjiti nekoliko puta. Takve smo zadatke rješavali i sa prirodnim brojevima, međutim sad u vezi cijelih brojeva pojavljuju nam se neke nove, malo iznenađujuće stvari u takvim zadacima. Pa da vidimo o čemu se radi. Evo imamo dva slična primjera ovdje. Pod A broj 3 treba uvećati za 2, a u B broj 3 treba uvećati za minus 2. Pa krenimo sa A primjerom. Imamo broj 3, a i u B primjeru imamo broj 3. Možemo ih paralelno rješavati. Ovdje treba 3 uvećati za 2. Što znači uvećati za neki broj? Pa to znači dodati. Isto tako i ovdje. Uvećati za neki broj znači će dodati taj broj. I sad što dodajem u A zadatku? Dodajem broj 2. I 3 plus 2 jednako je 5. Znači time smo broj 3 uvećali za 2 i dobili 5. Na termometru, dakle imam broj 3 i uvećavam ga za 2, to znači idem gore za 2 i dobivam 5. Ajmo sad ovaj B primjer. 3 uvećavam za minus 2, znači broju 3 dodajem minus 2. Kad napišem ovaj minus 2, vidim da su mi plus i minus jedan za drugim, znači tu mora ići zagrada. I kako se onda ovaj zadatak rješava? Moramo se riješiti zagrade. Krećemo od početka, prepišem 3, plus ispred zagrade se ne prepisuje, nego mi on kaže što radim s onim u zagradi. A plus kaže prepiši ono iz zagrade, znači prepisujem minus 2 i 3 minus 2 je 1. Dakle, odgovori su u A zadatku dobili smo broj 5, a u B zadatku dobili smo broj 1. E sad, što je tu malo iznenađujuće u ovom B zadatku? Pa prisjetimo se teksta zadatka. Zadatak je bio da 3 uvećamo za nešto i mi smo onda dobili 1. Kakav je broj 1 u odnosu na broj 3? Pa 1 je manji. Dakle, ja sam broj 3 morala uvećati, a dobila sam nešto što je manje. Pa ima li tu logike? To je malo čudno, jel da? A zašto se ili kako se to dogodilo kad broj 3 uvećavam da dobijem manji broj? Pa to se dogodilo zbog ovog broja s kojim smo uvećavali. Što je u njemu posebno? Pa to što ima minus, to što je to negativan broj. Dakle, ovakve čudne stvari nam se mogu događati u svijetu negativnih brojeva. Dakle, sad kad smo upoznali cijele brojeve, može nam se dogoditi da neki broj uvećavamo, a onda dobijemo manji broj, zato što smo ga uvećavali za negativan broj. Kako bi ovaj zadatak izgledao na brojevnom pravcu? Samo da obrišem ovu strelicu, odnosno ovdje je to termometar, ali isti je smisao kao na brojevnom pravcu. Dakle, imam broj 3 na početku, to je to. Njega trebam uvećati, to znači odlučila sam krenuti prema gore. E, ali ako uvećavam za negativan broj, što ovaj minus napravi? Ovaj minus mijenja smjer. Znači, iako je moja prva odluka zbog ovog uvećaj bila ići prema gore, minus mijenja smjer i on kaže, a ne, ne, idi dolje. I to za koliko? Za 2. I kad ja od 3 odem dolje za 2, evo dođem na 1. Dakle, kad nešto idete uvećavati za negativan broj, taj negativan broj zezne stvar. Ovaj minus promijeni smjer i u biti vi odete prema dolje umjesto prema gore. To je slično kao kad vam neko kaže nagradit ću te šamarom. Šta znači nagradit ću te? Nagradit ću te znači napravit ću ti nešto lijepo. E, a onda ti kaže da sa šamarom, ne? Pa to nije lijepo, jel? Na kraju je s tom riječi sve pokvario. E, isto je tu. Riječ uvećaj je značilo da ćemo dobiti nešto veće, a onda je ovaj minus sve pokvario. Sve je otišlo na nešto manje. Znači, inače u svijetu tih negativnih brojeva događaju se često takve čudne stvari dok nešto uvećavate da dobijete manje, a kad hoćete umanjiti da dobijete veće. Prije nego što nastavimo sa zadacima, idemo se prisjetiti koji se još izrazi mogu pojaviti u ovakvim zadacima umjesto uvećaj za. Evo dakle, u ovakvim tekstualnim zadacima često se pojavljuju izrazi uvećaj za neki broj, umanji za neki broj, uvećaj nekoliko puta i umanji nekoliko puta. Pa ajmo se prisjetiti koja računska operacija je vezana s kojim od ovih izraza. Prva dva izraza imaju uvećaj za i umanji za. Ova riječ za, treba zapamtiti da riječ za uvijek znači zbrajanje ili oduzimanje.
Znači, riječ ova za je uvijek vezana uz zbrajanje ili oduzimanje, a u ova druga dva izraza riječ puta je vezana uz množenje i dijeljenje. E sad, kako ću ovdje kad je za znati da li je plus ili minus? Pa po ovoj preostaloj riječi. Znači, ako ti piše uvećaj za, a to je onda logično da će biti plus. A ako je umanji za, onda je minus. U ova druga dva izraza, znači uvećati nekoliko puta i umanjiti nekoliko puta, riječ puta vam kaže da imate ili puta ili podijeljeno. E sad, kako ćete znati koje? Pročitajte ostatak teksta. Uvećaj nekoliko puta, e tu je logično da će se množiti, jer sa množenjem dobivamo veće brojeve, a kad je umanji nekoliko puta, zbog umanji će biti dijeljenje, jer dijeljenjem dobivamo manje brojeve. Odnosno, kad smo u svijetu prirodnih brojeva, onda množenjem dobivam veće, a dijeljenjem manje. A sad kad smo u svijetu i ovih negativnih brojeva, onda može svašta i drugačije ispasti, ali isto vrijedi da su ove računske operacije vezane uz ove tekstove. Pa da vidimo jesmo li razumjeli. Evo sad nekoliko zadataka za vježbu. Dakle, predlažem da sad zaustavite video i da probate sami riješiti ove zadatke. Ako se ne sjećate koja bi računska operacija gdje išla, vratite si malo video unazad da vidite ove malo prijašnje upute, ali probajte i bez njih. Probajte onako logično. Znači, što smo rekli da znači riječ za, što smo rekli da znači riječ puta, pa pročitajte još one ostale riječi u tekstu da vidite točno koja će biti računska operacija i riješite. A kad riješite, onda pokrenite ponovo video da provjerite svoje rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Nadam se da ste sve točno riješili. Ajmo samo još malo komentirati jedan od ovih zadataka, recimo treći. Ovdje piše da broj minus 56 trebamo umanjiti 7 puta i koji smo onda broj dobili? Dobili smo broj minus 8. Ajmo usporediti taj početni broj, znači minus 56 i dobiveni broj minus 8. Koji od njih je veći? Kad ne bi bilo minusa, veći bi bio 56, a s minusima vrijedi obrnuto, znači veći je minus 8. Dakle, ovaj zadnji broj koji smo dobili, minus 8, je veći od početnog. A zadatak je bio da broj minus 56 umanjimo nekoliko puta. Dakle, mi smo njega umanjili, a onda smo dobili broj koji nije manji od njega, nego je veći. Znači, to je opet ono nešto čudno što se događa u svijetu negativnih brojeva. Dakle, opet nešto, kao što smo rekli na početku videa, što nije baš za očekivati. Dobro, evo, sad znamo da od negativnih brojeva možemo svašta očekivati i toliko u ovoj lekciji. Lijepi pozdrav svima!